A sad ćemo na trčanje i to je jedno ozbiljno trčanje. Davore, skidamo ove cipelice, tenisice su tu iza i idemo se penjati. Ja ću bos. Bos, to je pravi ratnički pristup. Idemo se penjati na jednu od najviših zgrada u Zagrebu, poznata utrka u Zagrebčanki, dakle utrka na stepenicama, ali ćemo zapravo najaviti i čitav vikend trčanja u našem glavnom gradu. S nama je organizator utrke u Zagrebu, gospodin Nedjeljko Vareškić. Dobro jutro. Dobro jutro. Ali i trkač iz Malezije, ozbiljan trkač sa svjetskim rekordima, Wai Ching So. Dobro jutro i vam. Dobro jutro. Bravo. Možete nam reći dobro jutro na svom jeziku? Selamat pagi. Sava pagi. Yeah. Sama pagi Kroacija ili Selamat pagi Croatia. Croatia. Yeah. Idemo pokušati onda detektirati gdje to sve trčimo u našoj metropoli ovog vikenda. Pa u subotu trčimo u zgradi Zagrebčanka, dakle poznata utrka Stubama, gdje se trči od prizemlja do 25. kata, s tim da ove godine imamo još jednu novu disciplinu, dakle 4 uspona, dakle 100 katova, 1960 stuba. Tako da to je nešto novo ove godine i to je zaista za ovako one koji su se dugo pripremali za to. Druga utrka je sutradan, u nedjelju, po prvi puta u Zagrebu se trči Zagrebačka milja i trčat će se na ovako jednom zanimljivom mjestu, zanimljivoj lokaciji, to su Zagrebačke fontane. Utrka je dakle 1609 metara. Evo ga, pozivam građane, ako se ne usude nastupiti, nek dođu navijati za naše natjecatelje. Na fontanama se trči po pijesku oko fontana. To je nešto što će se staviti? Ne. Trči se po onoj pješačkoj stazi dolje. Tako da betonska staza oko. Dakle, ne zaustavlja se promet, ne trči se po nogostupu, ne trči se po prometnici, dolje smo kod fontana. Eto. Gospodine So, znate li tko drži rekord utrke Zagrebčanka? For the tower run, yes. Što se tiče, da, znam za nebodje. I znam i za utrku od milje. Stoji na stranici. Vi idete na rušenje rekorda. Pokušat ću, najviše ću se truditi što mogu, dakle 2 minute 34,5. 2.345. To je vrijeme koje moram poboljšati. Samo da malo razjasnimo našim gledateljima. Dakle, gospodin So je nositelj Guinnessova rekorda za visoko penjanje po stepenicama u sat vremena. Imaju li uopće drugi trkači šanse pored vas? Yes, I would like to give it a try again for this record. Pokušao bih, se utrkivati, pogotovo sutra, dakle, na 25 katova pokušat ću oboriti rekord. A gdje ste postigli taj Guinnessov rekord? Gdje ste najbolje se penjali? Rekord sam postavio prije 2 godine u hotelu Four Seasons Kuala Lumpur. On je treći najviši hotel na svijetu. Dakle, to je bilo tijekom pandemije, nije bilo konkurencije tamo kraj mene. Organizirali smo taj pokušaj i evo, uspješno smo to učinili u hotelu. Taj osmijeh i vedrina je potpis svih ljudi koji se bave trčanjem. Rekla bih, takav osmijeh i takvu plemenitu svrhu svaki put na vašoj utrci ima i gospodin Stjepan Dubac, koji trči pod punom vatrogasnom opremom. On svake godine ima jedan fokus za koji trči. Ove godine je to koja priča? Pa ove godine, u stvari, žao mi je što on nije mogao doći s nama, ima obiteljskih obveza i nije nam se mogao pridružiti i on bi trebao o tome pričati. Dakle, njegova inicijativa ove godine je, dakle, prijavio se na tu najtežu utrku, 4 uspona u punoj vatrogasnoj opremi. Ja to ne mogu niti zamisliti što to znači jedanput, a pogotovo 4 puta tako nešto napraviti. I on je svaka od svoje 4 uspona posvetio jednoj od ranjivih skupina društva. Ja ih iskreno nisam zapamtio, ne znam, možda imate vi zapisano. Uglavnom, dakle, jedan strašan plemeniti cilj si je Stjepan postavio i moram isto napomenuti kako smo dobili informaciju da će se i na Hvaru jedna osoba isto priključiti sličnom izazovu, dakle 4 puta će se popeti na najviši vrh Hvara. U istom trenutku kada se on bude penjao na Zagrebčanku. Gospodin So se javio vama i rekao da želi sudjelovati ili ste vi prošli njega? Pa iskreno on se nama javio. Dakle, Wai Ching je prošli tjedan nastupio u Kelnu i pobjedio na jednoj utrci i
s obzirom da je u ovome dijelu Europe, mi smo bili i geografski blizu i vremenski blizu. Mi smo ga ugostili tjedan dana u Zagrebu, da upozna naš grad, da ga vidi i naravno da nastupi. A mi se evo nadamo da će uspjeti oboriti rekord, što je njegov cilj nastupa na ovoj utrci. Kako ste uopće počeli trčati po stepenicama? Moj prijatelj me pozvao, on je zapravo izazvao 2017. prije 5 godina da se utrkujem u Neboderu. Prije toga sam samo trčao normalno na 5 ili 10 km. I moj prijatelj, zove se Jeffrey Ross, me izazvao da trčim na taj K2 toranj. Dakle, ja sam inače student inženjerstva i napravio sam cijeli plan kako to učiniti i bio sam drugi kad sam se utrkivao i najbolji Malezijac. Osvojio sam neke nagrade i onda sam i otkrio da postoje međunarodne utrke stepenicama. I onda sam si rekao, ako osvojim recimo sutra nagradu, bi se prijavio. Dakle, ako osvojim još jednu nagradu, on će iskoristiti novac da se utrkujem sa najboljima na svijetu. I tako je sve počelo. I ja obožavam izazove. Je li stepenica? Jesu li sva stepeništa ista ili su neka teža, a neka manje teška? Za mene, ja sam se utrkivao do sada na 72 natjecanja. Najteži mi je Taipei 101, zato je svaka stepenica 22 cm. Standard je između 15 i 18 cm. Dakle, sutra su recimo Zagrebčanke stepenice 17 cm. Znači, što je više, to je teže utrkivati se. A mi preskakujemo po 2 stepenice. Znači, to je onda 44 cm, recimo u Taipeju. Diljem svijeta da bi se bavio upravo time i volim, dakle recimo u Empire State Buildingu u New Yorku, tamo je snažna konkurencija, tamo ću opet otići u 10. mjesecu da bi branio naslov. A što se tiče Zagreba, ideja je došla iz Empire State Buildinga, dakle organizacija toga je slična organizaciji ovdje i tako se sve to zbilo. Znači obožavam doista putovati diljem svijeta i utrkivati se u nebodenim izgradama. Ja ne volim niže stepenice. I u Zagrebu, da, morate odvesti gospodina Soa na neka, recimo na Šloserove stube, malo da prouči zagrebačke stube. Ne volim niže stube. To mi stvara veći problem i za hodanje i za trčanje. Bio je Wei Ching, sam je malo istraživao po gradu, otkrio nekakve stube, a ja sam ga odveo na najduže zagrebačke stube, Alanske, i tamo je odradio onako jedan dobar trening. I jako je zadovoljan Stube. Stube, bravo. Recimo još i to da u Zagreb Run spada i sad već slavni i tradicionalni zagrebački cener koji se održava 6. studenoga, ali prijave počinju već sada, 6. rujna. Da, evo, baš smo obukao majicu te utrke. Dakle, da, Zagreb Run je kup natjecanje koje se ove godine sastoji od 3 zagrebačke utrke, već spomenute Zagrebčanka 512, Zagrebačka milja i Zagrebački noćni cener. Kao što smo rekli, u subotu i nedjelju imamo prve 2 utrke, a već u utorak otvaramo prijave za Zagrebački noćni cener koji će biti za 2 mjeseca. Tome se veselimo i vidimo. Može vam se pridružiti Branko Zorko? Da, to sam zaboravio spomenuti. Dakle, na Zagrebačkoj milji u nedjelju on će nam biti poseban gost. Branko Zorko, naš proslavljeni atletičar, olimpijac i on je trenutno drži rekord na milju u Hrvatsku. Dakle, evo, nakon 30 godina još ga niko nije pobjedio. Ali evo, nova šansa se otvara. Hvala vam puno na dolasku u našu emisiju. Gospodine So, vama želimo uspješno trčanje. Možda da i oborite rekord, ali ako ne oborite, vratit ćete nam se, nadam se, ponovno istraživati naše stube i stepenice. Definitivno hoću. Koliko je sati? Imate 2 sata na koji gledate? Zapravo samo ovaj koristim. Ovo mi je senzor, dakle prati temperaturu tijela, otkucaje srce i slično. Da, vidiš ti, pravi profesionalac. Hvala lijepa još jednom, sretno na utrci. Hvala. Naravno, navijamo za sve, ali za vas jeste tako simpatični i dragi. Želimo vam puno uspjeha. I hope to see you all there. Nadam se da ćemo se vidjeti sutra tamo.